U Širokom Brijegu i općenito na prostoru Hercegovine ovih dana dosta svečano s razlogom obilježavao se blagdan Velike Gospe. Svjedočili smo devetnicama i u Širokom Brijegu i u drugim marijanskim svetištima. A evo na neki način današnji naš sugovornik je upravo iz tog razloga tu, Kristijan Montina, svećenik koji djeluje trenutno u Austriji, koji je rodom iz Sarajeva, ali koji ima i hercegovačke korijene. Međutim, o svemu tome više će nam on sam reći. Ja zovem se Kristijan Montina, rođen sam u Sarajevu. Znači, moja mama je rodom iz Klobuka i tu sam završio 8. razred osnovne škole u Klobuku. Sad sam na službi u Austriji kao župnik, bio austrijski župa i voditelj bio hrvatskih filijala Kufstein i Kitzbühel. Inače sam voditelj Kruha Svetoga Ante za Austriju čitavu i Svjetla riječi. Pa evo ovih dana sam se našao na Širokome Brijegu u posjeti svoga misnoga kuma Miljenka Prskala i došao sam na Široki Brijeg da se pomolim i dobrome Bogu i našoj gosti Širokobriješkoj majci, jer Gospa poslije Svetoga Ante u našem hrvatskom narodu se nekako najviše časti i najviše se njoj utječe. Dobro, evo imate neku poruku ovim povodom, za posebno za mlade ljude, jer svjedoci smo mladi sve više iseljavaju iz Hercegovine, iz Bosne, iz hrvatskih krajeva, odlaze u Austriju, upravo u Njemačku, u druge zemlje zapadnog svijeta. Nažalost, tako je stanje kod nas s godinama i političko i socijalno stanje, da je teško, onda ljudi jednostavno idu trbukom za kruhom. Svugdjeno, ono što je bitno, da se čovjek u svom životu uzdaje u Boga, da ima tu snagu od Boga, da se moli dobrome Bogu, da je čovjek optimističan. Ja sam inače čitav rat prošao u Sarajevu i kao dijete, 12-13 godina sam bio i ranjen u Sarajevu, vidio sam da je sve relativno. U našem životu je sve relativno, i kuće, i novci, i pare, i auta, i sve to je relativno, ali ono što treba čovjek imati, to je da je on zadovoljan u svome srcu, da je on jak, stamen, da je optimista i da se nada bolje. Zato sam svoj franjevački poziv, svoje redovništvo i usmjerio u tom pogledu, da ga baziram, da pomažem ljudima, da razgovaram s ljudima i humanitarni rad. Evo, primjer radi, dok su bile poplave u našoj zemlji Bosni i Hercegovini, samo u jednom navratu je, iako ja nisam voditelj misije, nego tih filijala je poslano preko 9 šlepera i stalno ljudi dolaze, razgovaramo, pomažemo. Danas nam lijepa riječ puno znači za čovjeka. I zato mislim da mladi ljudi malo previše prenagluju u svom razmišljanju, svemu oni nekako, ne znam, nija, nemaju tog nekog osjećaja, odnosno ne bih rekao osjećaja, nego imaju malo straha. I taj strah, naravno, na bilo kojoj razini da se nalazi, on ubija čovjeka. Ovdje na Širokome Brijegu, u čitavoj Hercegovini, u čitavoj Bosni, našoj domovini, i u Hrvatskoj, a osobito na ovome kršu, znam to jer mi je majka tu rođena, majke naše su rađale po osmero, po devetero, po desetero djeci. Primjer radi, moja baka i s jedne i s druge strane, nažalost, ja nemam braća i sestara jer majka nije mogla više roditi. Ali znam po tome primjeru da su žene rađale i nisu se bojale života. Jednostavno su svo svoje pouzdanje stavljale u dobroga Boga i nadale se i onda se utjecale zagovoru ili Svetoga Ante ili Gospe Širokobriješke ili Međugorski, da dobri Bog providi da se ide kroz ovaj život. Može li se vratiti to nekadašnje vrijeme da žene, kako ste rekli, opet rađaju, nećemo reći po osmero, desetero djece, ali recimo po četvero, petero djece, da ima jedna normalna katolička obitelj? Naravno da može, i u mojoj ovoj filijali ima obitelji, i imaju, znam, i druge obitelji po petero, šestero djece, gdje se ljudi ne boje života. Ali kod tih ljudi, kod tih obitelji je zapravo Bog na prvome mjestu. On je alfa i omega života. I onda kada ti svoj život podložiš Bogu, odnosno kad se nadaš njemu, kada svu svoju snagu stavljaš u Boga, koga da se bojiš? Ako je Bog za nas ostavio Bibliju, ko će protiv nas? O tome se jednostavno radi. A danas se mi nalazimo u takvom svijetu, užurbano se samo frka, stres, daj, ovi koji su vani, daj da se što više namaknu, oni koji su domovini, nemaju, i onda i ovi se tamo boje, i ovi se vama boje.
ali kada ideš u jednom mirnom smislu, jednoj mirnoj putanji s Božjom pomoću i zagovorom svetaca, poput Kosti ovdje Širokobriješke, ili svetoga Ante, ili svetoga Franje, osnivača Franjevaca, onda nema nikakvog straha. Koliko često dolazite u Bosnu i Hercegovinu, u Sarajevo i Hercegovinu? Ja dolazim redovito na godišnji odmor, dolazim na sastanke koje imam, redovito svratim i u Međugorje jedan put godišnji, tako da sam godišnji 3-4 puta u domovini. Kako gledate na posljednja zbivanja oko Međugorje, kada ste već spomenuli ovo nadaleko naše poznato svetište? Dosta ljudi me pitalo šta mislim o Međugorju. Ja mogu kazati ovo. U Međugorje ljudi dolaze da se mole Bogu. I kada ti vidiš ljude da se mole Bogu, da poste, da se ispovjede, da se pričeste, da sudjeluju na svetim misama, na klanjanjima, na čašćenje križu i da mnogi promijene svoj život, to je jako bitno. Je li Međugorje svetište ili nije, to je manje u tom smislu priznato od crkve. Naravno, druga stvar, crkva je takva da ne možemo mi nešto, da se ne mogu nešto donijeti preko noći, nego postoje ispitivanje, ostalo ja zato nisam kompetentan, zato je Vatikan kompetentan i ostale kongregacije i komisije, ali ja samo znam ondje gdje ima molitve, gdje ima posta, gdje se primaju sakramenti, to je jako bitno. A je li nešto službeno ili nije, to neka crkva odluči, ljudi kompetentni, biskupi i kongregacije. Evo u jednom dijelu našeg razgovora spomenuli ste taj svoj humanitarni rad, poznati ste humanitarac, koliko sluha tu naš obični čovjek ima, čovjek za pomoć drugom čovjeku, spomenuli ste poplave koje su se prošle godine dogodile u Bosni i Hercegovini, tada se vidjelo da čovjek staje uz čovjeka. Yes. Ali zar su nama potrebne te poplave da bismo pokazali koliko možemo, koliko želimo jedni drugima pomoći, možemo li znači nekim normalnim okolnostima više pomagati nego što to činimo? Ove poplave koliko su god zla nanijele, s druge strane, jedna pozitivna stvar koja je bila da se nije gledalo na vjeru, naciju i religiju, da su ljudi jednim drugima pomagali. Tako da su kod mene dolazili i braća Srbi, i braća muslimani, i ostali Austrijanci, i donosili da se pomogli. Ja pitam kome ovo ide, kaže onome kome je potrebno. I to je jako bitno. No, gledajući na naš hrvatski narod, mi smo razdjeljeni. Kod nas je problem ko je rođen u Hrvatskoj, pa u Hrvatskoj ko je rođen u Slavoniji, ko je rođen u Dalmaciji, ko je rođen u Zagrebu, i onda je li vama rođen u Hercegovini, je li rođen u Bosni. Pa ta neka naša zavisi, to je ta naša razjedinjenost ubija hrvatski katolički narod. I to je žalosno što se događa. Ja u svojim propovjedima, u svojim govorima, u razgovorima stalno govorim. Ljudi, okrenimo se sebi, okanimo se kračanja, ogovaranja, klevetanja i ostalih gluposti i problema koje razaraju i uništavaju čovjeka. Svakom je dosta njegovog križa, svakom je dosta svakom čovjeku njegovih problema. Pa daj, gledaj u drugom čovjeku pozitivno, ajmo se nekako sjediniti i krenuti naprijed. Dok čovjek taj Hrvat katolik u svojoj glavi napravi taj šalter, da se okrene taj klik u svojoj glavi, da on osobno, svaki od nas osobno ne napravi, dok ne stane te zavisti, ljubomore, nažalost, bit ćemo razjedinjeni i to je veliki problem i, da ne kažem, grijeh našeg naroda. Znači, poruka je da čovjek čovjeku treba biti čovjek i prijatelj. Naravno. Kad neko kaže ko je tvoj bližnji, pa bližnji je onaj koji je u potrebi. Jer sad ja kad idem od Širokog, ako budem vozio prema Mostaru, da je neki udeso, ću ja sad izaći iz auta i pitati jesi ti musliman, Srbin, ko si, povada ću izgled pomoć čovjeku. Pa to je čista logika, to je bližnji je svaki čovjek u potrebi. E sad, naravno, kod nas je bilo i ratova, i svijet je napačan i ostalo, i teško je i oprostiti, i ko je oprostio, teško je prolomiti i ostalo. Ali jednostavno, čovjeku, drugom čovjeku treba gledati dobro, pod jedan, pod dva, pokušati pomoć drugom čovjeku, jer dobro se dobro im vraća, to je sigurno. I treća stvar, da se nadiđu te nekakve, ne znam, nija razine koje su smiješne. I ono po četvrto je najvažnije, Bog je sve nas stvorio i ja ako činim dobro, onda sam, i ako ja pomažem drugom čovjeku, onda sam stvarno sretan u svom srcu. I na kraju krajeva svi ćemo mi stati pred Boga. Neću ja račun dati ni tebi, ni gospodinu kojem snima, ni bilo kome drugom, nego ću ga dati Bogu. I onda pred Bogom nema tamo vamo. I možemo pred ljudima se sakrivati. Jer u našem životu svaki čovjek obično ima tri maske, jednu za sebe, jednu za Boga, jednu za drugi ljudi.
pred Bogom mi ništa neće ostati. I Bog gleda u naše srce i dušu. Kristijane, hvala vam na ovako lijepim riječima. Evo, ne znam ako na kraju mislite da treba još neku poruku uputiti, mada ja mislim da ste stvarno dosta rekli u ovom razgovoru i da će dosta ljudi, a posebno mladih, razumjeti ove vaše poruke. Ja se zahvaljujem vama na odvojenom vremenu. Želim pozdraviti sve ljude dobre volje diljem svijeta. Želim čestitati svima onima koji slave imendan ovih dana i da nas katolike prati zagovor Gospe. Duže znalazima širokom brijegu, široko priješke, ali inače Majke Božije, da dobri Bog dadne svakome čovjeku i ljubavi i mira i zadovoljstva i da blagoslovi naš hrvatski katolički narod, ali i sve narode diljem svijeta i da nam dobri Bog bude na pomoći i da se ne bojimo života. U tom duhu vas pozdravim. Hvala vam još. Hvala.